Velika sportska priredba i svjetski kup koji ima visoki rang najjačih atletskih turnira World Athletics Indoor Tour Bronze Memorial Josip Gašparac 2024. i ove godine bit će pravi spektakl u Osijeku. Nastupit će u dvije grupe oko 50 motkaša, njih 20 u elitnoj A grupi u utorak navečer. Među njima bit će i aktualni svjetski doprvak Ernest Obien s Filipina. Jako veliko natjecanje, najveće do sada. Drugu godinu za redom je ona u World Athletics Indoor 2 Bronze, to je svjetski kup u atletici. Mi održavamo to u skoku s motkom. Glavni dan, odnosno elitne grupe, će se održati utorak 20. veljače. Grupa žene će početi 14.30, a grupa muški 18.30. Treba napomenuti da je trenutno kakva je postava, znači imamo 16 država, imamo nekih 20 motkaša u muškoj i ženskoj kategoriji u 16 država koje su potvrdile nastup i koje će nastupiti u Osijeku, i trenutno je to jedna od najjačih mitinga u skoku s motkom u svijetu što se tiče grupa i kakva će postava biti. Najjači osječki adut bit će Ivan Horvat, dok ovog puta, nažalost zbog ozljede, neće nastupiti Ivan Paravac. Ivan Horvat će biti zvijezda našeg mitinga, on nastupa. Nažalost, Ivan Paravac je trebao nastupiti, međutim, nije se oporavio još od ozljede. On će nas pratiti zajedno, ali nade polažemo Ivana Horvata koji će pokazati svoje najbolje svjetlo na našem mitingu. Inače, i nova je godina krenula sjajno za Osječki atletski klub, a dvoranska sezona još nije završena. Dominira najmlađa Mia Wild, koja nestaje sa svojom sjajnom formom. Napravili smo opet jednu dobru dvoransku sezonu, pogotovo na međunarodnom planu. Mia Wild je pomakla jako velike rezultate, trenutno je vodeća u svijetu u svojoj dobi u juniorskoj konkurenciji na 60 metara prepone, a ono što možemo još očekivati na otrom je veliko. Očekuje nas Europsko prvenstvo za seniore, očekuje nas svjetsko juniorsko prvenstvo, očekuje nas i olimpijada, i imamo više kandidata koji to mogu se približiti tome. Ulaz za sve gledatelje bit će sloboda na ono što je specifično osječki meeting, jedini u svijetu gdje se publika nalazi na samo 2 metra od skakališta i uživo može vidjeti sve vrhunske poteze i egzibicije motkaša. Nema sumnje kako će za sve ljubitelje sporta utorak i srijeda biti pravi atletski doživljaj u Osijeku.